Nakon prezentacija pred komisijom te glasovanja javnosti putem web stranice www.mojzabastart.hr, početkom ožujka proglašeni su dobitnici natječaja Moj Zaba Start. Najbolji projekti dobili su 12 financijskih potpora u ukupnom iznosu od 1 000 000 kuna za realizaciju svojih poduzetničkih ideja i koncepata. Dodjela potpora održana je ovoga tjedna u prostoru Zagrebačkog Vidikovca u prisustvu predsjednika uprave Zagrebačke banke Miljenka Živaljića, ostalih članova uprave te predstavnika banke, partnera, ambasadora i naravno pobjednika i finalista natječaja. Pobjednički projekti pokrivaju različita poslovna područja, od inovacija, IT i web aplikacija preko ekoloških proizvoda, sustava za zaštitu okoliša i održivih energetskih rješenja, sve do dizajna, kulture, umjetnosti i web portala. Svoja će sredstva usmjeriti u pokretanje ili unapređenje poslovanja s ciljem uspješnog pozicioniranja na tržištu i održivog poslovnog rasta. Svoje su ideje, kreativnost i potencijal pokazali, a sada su pred njima prave tržišne prilike i izazovi. Želimo im puno uspjeha!